Poštovani gledatelji, ja sam Maja Huzjak i gledate vijesti Mreža TV. U Dumačama, naselju nedaleko od Petrinje, održana je svečanost uručenja ključeva korisnicima novoizgrađenog naselja Dumače. Riječ je o naselju koje je izgrađeno u sklopu nacionalnog programa stambenog zbrinjavanja kojeg provodi Središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje. Svečanim uručenjem ključeva i dodjelom obiteljskih kuća u državnom vlasništvu na području Dumača stambeno će biti zbrinuta 41 obitelj sa 196 članova. U izgradnju naselja utrošeno je 17,2 milijuna kuna, od čega 10,6 za izgradnju 41 obiteljske kuće te 6,6 milijuna za objekte infrastrukture. Moram istaknuti da smo ovdje napravili novi biopročišćivač vode, oborinsku fekalnu odvodnju, cestu, nogostup, javnu rasvjetu, sve ono što je potrebno da se stvore infrastrukturni uvjeti za stambeno zbrinjavanje. U Dumačama su zbrinuti Hrvati tijekom ratnih događanja protjerani iz Kosova. Još 1999. smještaj su među ostalim pronašli u tadašnjem montažnom prognaničkom naselju, na kojem je danas izgrađeno novo naselje. Osobno ću se zalagati, već sada radimo na izmjeni zakona, da do kraja godine ove kuće vama budu darovane. To će biti najveći dar koju Hrvatska država mora dati. Vi ste to zaslužili. Želim da u ovim domovima bude život. Želim da se iz ovih domova čuju glasovi budućnosti. Želim i mislim i obećavam, bit će tu crkva u kojem će se ovi kosovski Hrvati imati prilike susretati sa Kristom pobjednikom. Ključeve korisnicima uz ministra i župana uručio je Darinko Dumbović, gradonačelnik Petrinje, na čijem se području Dumače nalaze, kao i prognaničko naselje Mala Gorica, u kojem su do sada ove obitelji bile privremeno smještene. Ovaj put od 17-18 godina bio je težak i ja se mogu prisjećati kao zamjenik gradonačelnika da smo dali prijedlog za prostorno planiranje ovog područja koje smo napravili upravo onako kako ste vi htjeli. Gradnja obiteljskih kuća u Dumačama završena je 2014. a nakon rješavanja tehničkih i financijskih problema na koje se nailazilo tijekom gradnje, naselje je završeno krajem ožujka. U današnjoj rubrici U susret izborima donosimo najavu još jedne kandidature za čelnu osobu Bjelovara. Naime, akcija Bjelovarsko-Bilogorska predstavila je Lidiju Novosel kao kandidatkinju za gradonačelnicu grada Bjelovara. A kao nositelja liste i kandidata za predsjednika gradskog vijeća, aktualnog gradonačelnika Antuna Korušeca. Aktualna zamjenica bjelovarskog gradonačelnika Lidija Novosel kandidatkinja je za gradonačelnicu Bjelovara, najavili su iz akcije Bjelovarsko-Bilogorske. Predstavljeni su i potencijalni zamjenici gradonačelnice. Denis Hladiš tako bi trebao preuzeti sektor društvenih djelatnosti, a Dražen Pavlić gospodarstvo. Svi smo mi ljudi aktivni u zajednici, prijatelji, susjedi. Uvijek smo spremni na razgovor i pomoć. Ja čvrsto stojim na zemlji i neću se olako razbacivati obećanjima. Vjerujem u sebe. Vjerujem u svoje suradnike, vjerujem u ovaj grad. Prvi nastup kao nositelja liste akcije Bjelovarsko-Bilogorske i kandidata za predsjednika gradskog vijeća, aktualni je gradonačelnik Antun Korušec iskoristio za poziv ostalim produkandidatima na objavu listi. Objavite imena zamjenika, što skrivate, što čekate, izbori smo tu, izbori su tu. Mi nismo žurili, niti ne kasnimo. A i druge opcije koje idu u izbore, objavite ta imena, da vidimo na koga vi to računate. Mi smo objavili s ponosom, presretni i prezadovoljni što imamo ove ljude. Kod nas nema neprincipijelnog koaliranja samo kako bi se osvojila vlast, znakovito je građanima poručio aktualni gradonačelnik Korušec. Nemojte dopustiti da gubernatori iz Daruvara ili nekih drugih sredina u Bjelovaru određuju političke opcije i ljude koji će biti na listi i ko će s kim koalirati. Pa valjda smo mi bjelovarčani pametni da si to možemo sami napraviti. Nemojmo dopustiti da nam neko iz drugih jedinica lokalne uprave i samouprave, pa makar to bila i županija, dirigira i kreira šta će to biti u gradu Bjelovaru. Sudeći prema novoj kandidaturi pristiglo iz akcije Bjelovarsko-Bilogorske, izborna utrka za čelnu osobu Bjelovara bit će sve, samo ne jednolična i dosadna.
Grad Kutina ove će godine financijski pomoći i realizaciju gotovo 40 projekata različitih gradskih udruga civilnog društva. S njihovim predstavnicima gradonačelnik Kutine potpisao je ugovore o podršci za izabrane projekte koje su udruge prijavile na javnom natječaju. Gradonačelnik Kutine potpisao je ugovore s udrugama civilnog društva iz 5 prioritetnih područja o dodjeli financijske potpore grada za njihove projekte. Što se grada Kutine tiče, udruge i zaklade, dakle organizacije civilnog društva su vrlo bitan faktor našega razvoja. Ono što ja mogu reći da vam zahvaljujem svima koji ulažete svoje vrijeme i sebe u taj rad, prije svega sa djecom, sa mladima i sa starijima i nemoćnima, sa potrebitima. Grad Kutina ove će godine financijski pomoći 27 udruga civilnog društva, točnije 38 njihovih projektnih prijedloga, za koje će biti izdvojeno 403 tisuće kuna. Ove godine potporu grada dobio je i odred izviđača. Potpora nam u svakom slučaju znači puno, koristi nam za redovni rad, za održavanje naših centara. Imamo izviđački centar na Pakri, imamo izviđački centar Betlehem i za takmičenje djece. Potporu je dobio i kutinski Caritas, koji ima sve više korisnika. Potrebe su stvarno velike, od čišćenja, pranja hrane, da ne pričam. Trudimo se koliko najviše možemo. Potporu za neke svoje projekte, među kojima i natjecanje u Agilitiju, dobilo je i kinološko društvo. Grad nam je i ove godine dakle uskočio u sufinanciranje tečaja osnovne poslušnosti i socijalizacije. Dakle, da bi naši psi i njihovi vlasnici bili educirani na koji način odgojiti svoje pse. Gradonačelnik Rudić ovom je prigodom istaknuo kako bi volio da se za rad udruga civilnog društva iznađu dodatna sredstva, jer sve one osim što puno rade, rade i volonterski, a svojim radom doprinose razvoju i boljem životu u Kutini. U sklopu infrastrukturnog projekta poboljšanje vodnokomunalne infrastrukture aglomeracije Petrinja, poduzeće Privreda organiziralo je još jednu svečanu primopredaju opreme. Ovoga puta riječ je o opremi za održavanje sustava odvodnje, čime je zaokružena nabava opreme, vozila i softvera u sklopu ovog projekta ukupne vrijednosti više od 9 milijuna kuna. Oprema za održavanje sustava odvodnje vrijedna više od 3,5 milijuna kuna s PDV-om. Posljednji dio nabavljene opreme ukupne vrijednosti preko 9 milijuna kuna s PDV-om za ovaj iznimno značajan petrinjski projekt. Ako ulažemo u grad bliže i već smo uložili, znači početak svih investicija je 500 milijuna kuna, vrijednost grada i imovine grada je za znači pola milijarde kuna sigurno uknjižena na neki način, ali nije to samo ta korist, korist je i ona koja je jako važna, a to je da imamo određene standarde. Evo, mislim da komunalna infrastruktura je ono što je osnovno da građani treba imati. U sklopu ove posljednje u nisu isporučene opreme je specijalno kombinirano vozilo za održavanje kanalizacijskog sustava, traktor, traktorska prikolica nosivosti 6 tona, te traktorska cisterna. Firma je sad postala firma kompletna, mi inače jesmo, tvrtka koja je proizvođač, distributer i opskrbljivač. Takvih firmi, ističe direktor Medved, u Hrvatskoj je vrlo malo. Novu opremu Privreda će koristiti za redovito održavanje postojećih 47 km kanalizacijske mreže, kao i za novo izgrađenu kanalizaciju u dužini od 76 km u sustavu aglomeracije, a sukladno zahtjevima Europske unije. Oprema će biti korištena i za održavanje središnjih sustava odvodnje, odnosno uređaja za pročišćavanje otpadnih voda, kao i individualnih sustava odvodnje kroz sabirne jame i male uređaje za pročišćavanje otpadnih voda. Kako bi se poboljšala zdravstvena skrb bolesnika, u Zagrebačkoj specijalnoj bolnici za plućne bolesti otvorena je nova jedinica intenzivnog liječenja. Novi prostor uz adekvatnu medicinsku skrb obuhvaća 11 bolničkih kreveta s najmodernijom medicinskom opremom.
Kako bi se bolesnicima u terminalnoj fazi bolesti pružila kvalitetna medicinska skrb, otvorena je nova jedinica intenzivnog liječenja u specijalnoj bolnici za plućne bolesti, u kojoj je uloženo gotovo 1.500.000 kuna. Novi prostor bogatiji je za 11 bolničkih kreveta te 6 kroničnih respiratora i 1 akutni. Radi se o više od 300 kvadrata, o prostoru u kojem je 6 kroničnih respiratora, jedan akutni, neinvazivna mehanička ventilacija, znači uložena su značajna sredstva, aproksimativno je to bilo 1.500.000 kuna, još i nešto nove opreme i zaista vidimo po reakcijama obitelji pacijenata da su zahvalni cijelom sustavu da se ulaže u ovaj segment koji nažalost nije profitabilan, ali je neophodan. Ova jedinica u kojoj se liječe pacijenti ovisni o respiratoru jedina je takva u Zagrebu i široj okolici. Čak i s novo otvorenom jedinicom intenzivnog liječenja kapaciteti su nedovoljni. Nije dovoljno da imamo 20, da imamo 30 kreveta, ja mislim da ne bi bilo dovoljno. Zavisi o tome koliko se često tjedno zove, ali mislim da imamo još nekakvih 15-ak trenutno mi na našoj listi čekanja pacijenata. Jedinicu intenzivnog liječenja obišao je i prvi čovjek grada, ovom prilikom obećavši financiranje i pronalazak novih prostora za intenzivno liječenje i palijativnu skrb. Ovo je križni put koji prolaze obitelji. I za godinu dana ćemo ili ovdje imati dograđeni centar za dovoljno kapaciteta, kombinacija intenzivnog liječenja i palijacije, ili ćemo to u gradu naći. Inače, specijalna bolnica za plućne bolesti poznata je kao pulmološka institucija od 2015. i kao bolnica za palijativnu skrb. U nekim zagrebačkim naseljima nema škola, pa učenici u školu moraju ići u okolna naselja. Potrebe za većim kapacitetima u osnovnim školama i vrtićima glavni su problemi djece i roditelja gradskih naselja Novi Jelkovec, Hrvatski Leskovac te mnogih drugih. Taj je problem prepoznat na sjednici Odbora za obrazovanje i sporta Gradske skupštine. Na sjednici Odbora za obrazovanje i sport bilo je između ostalog riječi o dopuni djelatnosti škole za montažu instalacija i metalnih konstrukcija. Prijedlog o novoj programskoj djelatnosti škole jednoglasno je prihvaćen. Povodom zahtjeva škole, ministarstvo je odobrilo dodatni program, a to je za zanimanje strojarski tehničar, i u ovoj školi bi se trebao početi izvoditi i taj program. Točke o kojima bi se trebalo raspravljati na Gradskoj skupštini su i zakup objekta za potrebe dječjeg vrtića Jarun te izgradnja objekta dječjeg vrtića Ivanja Reka. Riječ je bilo i o izgradnji, odnosno dogradnji škola i vrtića u Hrvatima, na Jarunu te u Hrvatskom Leskovcu. Hrvatski Leskovac nema osnovnu školu, da djeca Hrvatskog Leskovca pohađaju u školu ili Lučko ili Brezovica i da je neupitna potreba ovoga da se čim prije počne sa izgradnjom ovog objekta kako bi on profunkcionirao čim prije. Naravno, uz gradnju škole gradi se i sportska dvorana, vanjski tereni i sve ono što za potrebe škole treba. Sličan je slučaj s osnovnom školom u Novom Jelkovcu, gdje je potrebna nadogradnja na postojećem školskom objektu. Predlaže se da se urede međusobni odnosi na ovu dogradnju od 8 učionica za koju površinu je iskazan interes, odnosno procjena da će on zadovoljiti potrebe za djece ovog dijela grada. Smanjeni kapaciteti ovim bi se putem mogli regulirati, pa bi djeca tako pohađala školu u svome mjestu i u normalnim uvjetima. O ishodima ovih odluka bit će još riječi na Gradskoj skupštini. Slijedi pregled kratkih vijesti. S obzirom na to da je iz mjere 722 programa ruralnog razvoja moguće dobiti sredstva za obnovu samo jedne prometnice, a grad Grubišno Polje kandidirao je onu do deponije otpada, uređivanje ostalih ulica morat će se financirati novcem iz gradskog proračuna. U tu će se svrhu tako utrošiti nešto više od 1,3 milijuna kuna, rečeno je prilikom potpisivanja ugovora s izvođačima radova. U ceste nismo dugo ulagali. To je razlog zašto i danas smo se odlučili da najkritičnije ulice asfaltiramo. Uz obnovu prometnica radit će se u suradnji s Ministarstvom regionalnog razvoja i fondova Europske unije i na obnovi pločnika u ulici 77. samostalnog bataljuna ZNG-a. Prema riječima gradonačelnika Mađeruha, taj će projekt stajati 565.000 kuna.
Nastavljeno je potpisivanje ugovora o stalnom radnom odnosu agencijskim radnicima Zagrebačkog holdinga. Potpisivanje ugovora započelo je 14. travnja kada su ti isti ugovori uručeni radnicima Čistoće, Zrinjevca, Vodoopskrbe i Gradskog stambenog komunalnog gospodarstva, a sada su na red došli i radnici Gradskih groblja, Zagreb parkinga, Vladimira Nazora i Plinare Opskrbe. Najbolji mogući način da ljudima čestitam Uskrs je da uđu u svijet rada. Njih preko 900 ovih dana će dobiti prvi put radnu knjižicu na neodređeno vrijeme. To su svi ljudi koji po kiši, po zimi, po ledu, po snijegu, po suncu, buri, vjetru rade svoj posao. Logopedskom kabinetu u Klanjcu Krapinsko-zagorska županija donirala je digitalni logopedski set. Vrijednost opreme iznosi 19.000 kuna. Time će više mališana dobiti pomoć logopeda koji radi s djecom iz grada Klanjca i općine Veliko Trgovišće. Logopedskom kabinetu u Klanjcu je Krapinsko-zagorska županija donirala digitalni logopedski set, čime će se povećati broj djece koje će se moći pružiti odgovarajuća terapija. Trenutno je u terapiju uključeno oko 40 djece, a ovaj uređaj koji smo sada dobili je uistinu od velike važnosti, s obzirom da se očekuje sa njim kraće trajanje terapije za djecu koju se u terapiji, tako da možemo očekivati da će djeca koja su na listi čekanja doći prije na red. Logopedski kabinet u Klanjcu je otvoren krajem prošle godine za djecu s područja grada Klanjca i općine Veliko Trgovišće. Nakon što smo pomogli otvaranje logopedskog kabineta ovdje u Klanjcu, ovdje je sad druga pomoć, a to je digitalni logopedski set koji je prijeko potreban da bi logopedski kabinet onako radio punim plućima i da bi naša logopedica imala apsolutno sve uvjete da sve svoje znanje primijeni, naravno na djeci, da se smanji liste čekanja. Krapinsko-zagorska županija ulaže dosta sredstava u mrežu logopedskih kabineta na području čitave županije. Mi pomažemo i ostale logopedske kabinete na području Krapinsko-zagorske županije. Financijski smo pomagali logopedski kabinet u Svetom križu Začetju, logopedski kabinet koji imaju zajednički općina Bedekovčina i općina Zlatar Bistrica i naravno u sljedećem kraćem razdoblju ćemo i sufinancirati kupovanje opreme i za logopedski kabinet u Krapini. Logopedi su izrazito traženi na području Krapinsko-zagorske županije koja daje stipendije studentima pod uvjetom da neko vrijeme ostanu raditi na području županije. Prvenstveno sam zadovoljan time da smo uspjeli nakon gotovo 2 godine otvoriti taj logopedski kabinet jer je prvo logopeda nemoguće praktički dobiti. Mi smo 2 godine tražili nekoga ko bi došao raditi ovdje u Klanjec u logopedski kabinet. Praksa u ovih nekoliko mjeseci je pokazala da su roditelji iznimno zadovoljni postignutim rezultatima, te zbog velikog interesa budućnost ovog kabineta nije upitna. Nakon gotovo 10 godina, Kutinska udruga invalida rada sljedeći će tjedan ugostiti udruge invalida rada iz drugih krajeva kontinentalne Hrvatske. Biće to prigoda da se čuje kako je trenutno stanje sa zaštitom na radu, te do kakvih je sve ozljeda na radu dolazilo tijekom prošle godine. Kutinska udruga invalida rada 20. travnja bit će domaćin udrugama invalida rada sjevernog dijela kontinentalne Hrvatske. Za njih će taj dan biti organiziran okrugli stol na teme iz njihova djelokruga. Gdje će biti tema ozljede na radu u 2016. godini, a nakon toga će to predavanje će održati ravnateljica Hrvatskog zavoda za zaštitu zdravlja i zaštitu na radu, gospođa Marija Zavalić, a nakon toga će iz Hrvatskog saveza samostalnih sindikata gospođa Gordana Palajsa održati predavanje ili osvrt na zakon o zaštiti na radu. Cesar je pozvao članove Kutinske udruge invalida rada, ali i članove istoimenih udruga iz drugih gradova da se prijave za sudjelovanje na ovom okruglom stolu. Mi sa ovim skupom i ovim okruglim stolom pokušavamo skrenuti pozornost na veliko značenje zaštite na radu. Pozivi za ovaj skup upućeni su na adrese 20 udruga invalida rada. Cesar je podsjetio kako danas postoje nove bolesti i nova oštećenja na radu, što je jasan znak da će u tom djelokrugu biti velikih promjena.
Hrvatska je jedna od zemalja s najvišim poticajima za kupnju automobila na struju u Europi. U Zagrebu od sada svoj električni automobil možete napuniti i na Fakultetu strojarstva i brodogradnje. Zaposlenici i studenti Fakulteta strojarstva i brodogradnje mogu se pohvaliti brojnim projektima. Najnoviji je rezultirao dvijema punionicama za električna vozila koje su postavljene ispred fakulteta. Meni je pripala čast da vodim i odradim, izguram, rekla bih, taj projekt do kraja jer nije bilo nimalo jednostavno. Imate hrpu očekivanih i puno više neočekivanih problema, ali evo ga, uspjeli smo. Osim punionica na parkiralištima fakulteta, posjetitelji su mogli vidjeti i različite modele električnih automobila. Na fakultetu se nadaje uskoro imati i nekoliko vlastitih primjeraka, a investitori su uvijek dobrodošli. Ovakvih punionica, recimo, ili sličnih toga tipa u Hrvatskoj postoji već, pa ja bih rekao, blizu 200. To su punionice koje vam služe najčešće ne za komutaciju između dva grada, nego kad u jedan određeni grad dođete, primjerice ovdje na fakultet, trebate obaviti nešto sat vremena ili dva sata, ono vam napuni bateriju, recimo čak i ovoga velikoga Tesla otprilike za nekakvih 3 sata, dok ove manje, primjerice poput ovoga Golfa ili Apa, već za nekakvih 20 minuta, pola sata može napuniti. Punionica je unutar gradova dovoljno, ali ih nedostaje na međugradskim relacijama, kako bi se još više građana ohrabrilo na putovanje električnim automobilima. Takvo putovanje višestruko je isplativo, a oni koji su ih jednom vozili, uvijek im se vraćaju. Prvo je ekologija, drugo, onaj koji jednom proba voziti električni auto, dosta je to teško objasniti. Moment, snaga automobila, isti čas pritiskom na gas praktički dobijate ubrzanje, mirnoća u vožnji, dodatna recimo oprema koja se u električnim automobilima uvodi, to su automobili koji su povezani vrlo često konstantno na internet, koji imaju jako puno novih funkcija i u biti otvaraju potpuno jedne nove dimenzije vožnje. Recimo ovaj je moguće, otprilike autoput između Zagreba i Rijeka, on proveze sam. Industrija iz dana u dan nameće sve više zahtjeva i proizvođači su prisiljeni pratiti trendove. Na strojarstvu su najavili i novi projekt, punionice bicikala na tekući vodik. Sudeći prema tome, Hrvatska ipak ide u korak s novim tehnologijama. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri.